Ovako, prije svega mi smo prije godinu dana po prvi put u našoj mjesnoj zajednici Udruženje mladih, znači, organizovalo manifestaciju pod nazivom Druženje sa našom dijasporom. Mi smo te godine i njima dali obećanje da će nama to ući u tradiciju, da ćemo to pokušati svake godine da organizujemo. Evo i ove godine smo uspjeli da okupimo još više omladne, još više naših prijatelja i komšija iz dijaspore. S nama su večeras tu i naši prijatelji iz Viteza, s nama su također prijatelji iz Cazina Kud, Bajro Ređić. Danas, u toku dana smo imali i malo nogometni turnir gdje je bilo prijavljeno 8 ekipa, znači samo iz naše mjesne zajednice, što je to i sam pokazatelj koliko zaista to nama znači ovako ovo druženje, koliko to naše komšije privlači našu i našu dijasporu. Ovom prilikom bi se htio da se zahvalim svim našim prijateljima, svim našim komšijama, svoj našoj dijaspori koja nam se odazvala ovdje zaista.